malo izvrgnu, pa u devi se, recimo, ne? Krasnu malu curicu koju ćemo opet ime birati, to jest ime će birati naši posjetitelji i uopće ne sumnjam u taj izbor i da ime neće biti lijepo. Nama je ovdje koji radimo samo bitno da je ona živa i zdrava i da je ovako zvrkasta cijeli život ko što je evo sad malo se srami. Tata je Romeo. Tata je Romeo, onaj tam veliki vani. Ja si iz prikrajka malo gleda.